U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Proširena drive-in dijagnostika na COVID-19. Pokrenuta virtualna ordinacija. Otvorene tržnice u Zagrebu. Nastavni zavod dr. Andrije Štampar prvi se u Hrvatskoj, ali i regiji odlučio na novi način dijagnosticiranja koronavirusa, omogućivši sugrađanima da na testiranje dolaze vlastitim automobilom, ne izlazivši iz njega, što povećava razinu sigurnosti testirane osobe, ali i zdravstvenih djelatnika. S obzirom da znamo da je iz statistike da je 10% otprilike nešto malo više pacijenata koji dolaze ovdje napravi testiranje da je pozitivno, štitimo maksimalno one ljude koji su naše sugrađane koji su negativni jer ne ulaze u zatvoreni prostor. S druge strane štitimo naše djelatnike, ne smijemo ni slučajno dozvoliti da uđe infekcija u unutar zavoda, da se zaraze djelatnici zavoda, tada bi bukvalno sve stalo. Otkada rade dijagnostiku testiranja, zavod dr. Andrije Štampar obavio je više od 1700 testiranja, od čega je oko 250 građana bilo pozitivno na koronavirus. Naši epidemiolozi su u samoizolaciju stavili gotovo 4600 naših sugrađana. U karanteni ovog časa imamo 12 ljudi. Naša služba za mentalno zdravlje kontinuirano svaki dan ima između 150 i 200 poziva naših sugrađana kako zbog korone i još više zbog postradalih potresom, tako da su imali ukupno 2650 čak savjetovanja. Svi djelatnici, njih 420, ujedinili su se u radu i borbi protiv koronavirusa. Osim znanja i stručnosti, imaju sve potrebnu opremu za dijagnosticiranje, a transportni medij izrađuje se upravo u laboratorijima zavoda. U službi za kliničku mikrobiologiju su sami proizveli i de facto ovog časa u svim zdravstvenim ustanovama u vlasništvu grada Zagreba oni koriste ove naše transportne medije. Njih je gotovo nemoguće nabaviti na svjetskom tržištu jer je potražnja enormna. Mi ćemo vjerojatno uspjeti nabaviti još ovih štapića, ne proizvode se u Hrvatskoj, međutim ove Hanksove radimo sami. Da pak radi Imunološki zavod, ni spomenuti štapići potrebni za testiranje ne bi se trebali uvoziti. Žaljenje zbog zatvorenog Imunološkog zavoda izrazio je zagrebački gradonačelnik prilikom posjete drive-in testiranja. Prije 55 godina Imunološki zavod je izmislio cjepivo za ospice. Vi se niste rodili jer su vaši očevi. I izvezao to cjepivo, izvozio u 100 zemalja svijeta. Zamislite da smo prije 7 godina, kad sam napisao prvo pismo bivšoj vladi, pokrenuli Imunološki zavod. Danas bi imali novi Imunološki zavod. Kadrovski ekipiran, tehnički znanjem i danas ne bi bili ovisili o svemu onome što moramo voziti. Pozvao je ministre da poduzmu mjere oko Imunološkog zavoda te najavio širenje drive-in testiranja. Ovoga tjedna drive-in testiranje bit će moguće obaviti i u Domu zdravlja Istok te Domu zdravlja Zapad, a drugog tjedna i u Domu zdravlja Centar. Ukupno 20 oporbenih zastupnika Zagrebačke gradske skupštine predalo je zahtjev za sazivanjem tematske sjednice. Budući da je za zahtjev dovoljno 17 potpisa kako bi se izvanredna sjednica održala, ne sumnjaju da će se to uskoro i dogoditi. Pet oporbenih klubova Gradske skupštine grada Zagreba danas će pokrenuti proceduru za sazivanjem tematske sjednice Gradske skupštine na temu potresa. Glas, SDP, HSLS, Lijevi blok i Klub nezavisnih zastupnika skupio je dovoljan broj potpisa uz kolegu zastupnika Tomislava Stojaka i to ćemo danas predati, dakle urudžbirati i zatražiti od predsjednika Gradske skupštine da sazove tematsku sjednicu sukladno procedurama. Gradska oporba vrlo je nezadovoljna načinom na koji aktualni gradonačelnik Milan Bandić upravlja gradom, ne samo u trenutnoj situaciji, nego i otkako je zasio na tu funkciju. Zastupnik Tomislav Tomašević smatra da će se situacija promijeniti na sljedećim lokalnim izborima. Volio bih vidjeti da se to dogodi. Mi ćemo napraviti sve što je u našoj moći da se to dogodi što prije, da se konačno ga riješimo. Uvjereni smo da je gotov, da broji zadnje dane ili mjesece na vlasti
i to se sada jasno može čuti širom grada. Znači, zvuk lonaca je zapravo zvuk koji znači da je Bandiću odzvonilo i bilo bi stvarno vrijeme da se konačno makne s vlasti kako ne bi napravio još veću štetu u ovom gradu u odnosu na ovu štetu koju je napravio zadnjih 3 godine, ali i zadnjih 20 godina. Tematska sjednica Gradske skupštine sukladno poslovniku uskoro bi se dakle trebala održati, a na njoj bez sumnje uzbuđenja neće nedostajati. Ono što je građanima pak najvažnije je da se pronađe rješenje za one koji su ostali bez domova i da se njihovi problemi počnu pozitivno rješavati. Zbog trenutne situacije oko koronavirusa i potresa koji je pogodio Zagreb i civilnog stožera grada Zagreba odlučeno je kako će se svaki dan održavati press konferencije zbog te dvije teme, te da će se na taj način informirati građani. Trenutno je u Zagrebu više od 200 ljudi oboljelih od koronavirusa. Mi smo preko vikenda ukupno testirali 322 osobe jučer, na samo 114, ali je bio jako velik broj nedolazaka, vjerojatno zbog blagdana Cvjetnice. Ukupno ovog časa smo do jučer obavili 2007 testiranja u gradu Zagrebu, 265 osoba je bilo pozitivno. U samoizolaciju smo stavili ukupno 4662 naša sugrađanina. Ovog časa u karanteni imamo 12 osoba. Psihološku pomoć je dobilo ukupno 2855 osoba i obavili smo 83 dezinfekcije prostora. Grad Zagreb je pogođen i koronavirusom i potresom. Telefonske linije osigurane su za psihološku pomoć građanima. Pročelnik Jeleć je naglasio kako je u Zagrebu situacija sa zaštitnom opremom dobra, te da je za sada imaju u dovoljnim količinama. I dodao: koncept drive-in koji je inaugurirao naš javni zavod za nastavni zavod za javno zdravstvo se također primjenjuje i u Domu zdravlja Zapad u prilazu Barona Filipovića i da je 17 bolestika testirano i od toga je jedan također potvrđen. Sredinom tjedna će isti koncept biti primijenjen i u Domu zdravlja Centar u Sigetu. Mnogim ljudima određena je samoizolacija, no neki ju i dalje ne poštuju. Bez obzira na sve, na sva upozorenja, imamo i dalje osoba koje krše tu mjeru, tako da smo, da trenutno imamo na području uprave Zagrebačke 4195 osoba koje su u samoizolaciji. Imali smo 790 dojava gdje smo utvrdili da 224 osobe krše mjeru samoizolacije. Vezano za mjeru društvenih ograničenja društvenog okupljanja, rada ugostiteljskih i trgovinskih objekata, mogu reći da smo od početka imali 1043 dojave o kršenju te mjere. Mjere su kršili ugostiteljski objekti i trgovine i građani vezano za društvena okupljanja, odnosno pridržavanje socijalne distance. U ovo doba Policijska uprava Zagrebačka zabilježila je pad kriminaliteta. Nakon potreza evidentirano je 13 provala u stanove. Na sve to gradonačelnik je dodao: utakmicu koja je pred nama ćemo dobiti svi zajedno. Treba će nam puno strpljenja. Treba će nam puno snage. Puno ljubavi da budemo bolji ljudi u ovoj situaciji. Treba će nam solidarnosti više i da budemo zajedno više. I ovu utakmicu ćemo dobiti jedino ako budemo oboružani ovim karakteristikama kojima sam govorio. Ovo meni liči na super maraton. I na kraju završit ću da molim dragog Boga, a i mi ćemo nešto napraviti da se ovo ne ponovi. Svi se nadaju kako će se situacija oko koronavirusa i potresa postepeno stišavati. Potaknuta trenutačnim izazovima zdravstvenog sustava i ograničenjima tijekom epidemije COVID-19 virusa, Udruga za edukaciju e-Medicus odlučila je svim građanima u potrebi omogućiti besplatno savjetovanje i konzultaciju sa zdravstvenim stručnjacima putem besplatne virtualne ordinacije.
Imamo velik broj pacijenata na nekakvoj kroničnoj terapiji i onda nam je palo na pamet da tim ljudima pružimo jedan komunikacijski kanal gdje će oni svoje probleme moći na jedan siguran način iz svojih domova komunicirati sa svojim liječnikom. Napravili smo platformu koja omogućava postavljanje pitanja, pa onda mi na ta pitanja svakodnevno odgovaramo na način da svaki dan imamo drugog stručnjaka u virtualnoj ordinaciji koji u nekakvih 15-20 minuta nastoji odgovoriti na čim više pitanja. Dnevne teme predstavljaju vrhunski liječnici koji govore o različitim tegobama pacijenata, rješavajući njihove brojne dvojbe, dajući odgovore na pitanja i poštivajući sve propisne mjere opreza. Jedna od prvih tema obrađenih u ovoj ordinaciji bile su posvećeni dijabetesu, kroničnoj bolesti od koje boluje veliki dio populacije. Ta fizička aktivnost je smanjena, ljudi više vremena provode doma, samim tim više jedu, rezultat tog će biti lošija regulacija, dugoročno posljedice. Na ovaj način ih želimo skrenuti pozornost, odgovoriti na nekakva pitanja i dati im nekakve savjete što sada raditi. Cilj ovakve platforme je osiguravanje kontrole bolesti kod kroničnih bolesnika, ali i dostupnost zdravstvenih savjeta na udaljenost iz udobnosti vlastitog doma. Valja napomenuti kako je ova platforma dostupna na internetskoj stranici ordinacija.e-medicus.com. Gledat virtualnu ordinaciju možete stalno. Dostupna je na platformi www.ordinacija.e-medicus.com ili da upišete u Google jednostavno virtualna ordinacija. Znači, ta predavanja su stalno dostupna, postoji raspored po kojem možete pregledavati, postoji uz svako predavanje opis na koja pitanja su odgovorena unutar samog predavanja. Na red će s vremenom dolaziti i druge teme, stoga nije na odmet posjećivati ovu i ostale virtualne ordinacije te dobiti korisne savjete u prevenciji virusne pandemije, ali i drugih bolesti. Civilni stožer grada Zagreba iznio je najnovije podatke oko broja oboljelih od koronavirusa. Grad Zagreb danas ima 360 pozitivnih bolesnika, dnevni prirast je negdje oko 15 bolesnika dnevno. Od toga u nastavnom navodu Andrija Štampar testirano je jučer 208 bolesnika, odnosno građana, a od toga evidentirano je 9 pozitivnih. Ono što smatramo izrazito važnim je napomenuti činjenicu da imamo 2 evidentirana bolesnika u našem psihijatrijskoj, našoj bolnici za djecu. Jedina bolnica zatvorenog tipa psihijatrijska za djecu. U toj bolnici evidentirane su 2 osobe pozitivne na koronavirus. Jedan od njih je liječnik, a druga osoba je iz tehničke službe bolnice. 34 osobe stavljene su u samoizolaciju jer su bile u kontaktu s oboljelima, te će biti testirane. I izvršena je dezinfekcija bolnice. Trenutno je u Zagrebu oko 4000 osoba u samoizolaciji. Na području Zagreba bilježi se i pad kriminaliteta. U području policijske uprave je uprava 3 mjeseca i opće stanje sigurnosti. Mogu reći da je opće stanje sigurnosti dobro i povoljno, a da je i stanje kretanja kriminaliteta zadovoljavajuće. Ukupan kriminalitet je u padu za 14%, opći kriminalitet je u padu za 6%, kaznena djela protiv imovine su u padu za 16%, teške krađe su u padu za 13%, probavne krađe također za 13%, probavne krađe u domove, što je jako važno za naše građane, su u padu za 31%. Pojedine tržnice poput Dolca, Trešnjevačkog placa i onog na Utrinama biti će otvorene u vrijeme prije Uskrsa. Prvo da se zahvalim našim tržnicama grada Zagreba što su doslovno tumačeći i provodeći mjeru Centralnog stožera Republike Hrvatske i poštujući mjere otvorili na 4 placa kioske da naši OPG-ovci mogu makar jedan dio njih doći, da smanjimo tu tenziju. I drugo, apeliram na sve sugrađane, pošto je zdravlje ljudi sada najvažnije, najbitnije. Mjere će se postepeno smanjivati ukoliko one propisane građani budu poštivali.
Građani Zagreba i dalje očekuju početak sanacije grada nakon razornog potresa. Problema je mnoštvo, a jedan od njih je i čišćenje gradskih ulica. Znači 20 dana je skoro prošlo od katastrofalnog potresa koji nas je pogodio i možete i sami vidjeti po gradu kakva je situacija sa građevinskim materijalom i kako stvari izgledaju. I smatramo da je nedopustivo da jednostavno danima stoje dimnjaci koji su građani u svom aranžmanu iznijeli ispred svojih kuća, a da niko to ne odvozi i da se jednostavno ništa tu ne radi. Osim problema tehničke prirode, tu je također i problem komunikacije među predstavnicima gradskih četvrti. Mi smo kao vijećnici međusobno u kontaktu, ali smo zapravo totalno dezinformirani, nismo dezinformirani, nismo uopće informirani o tome što grad smjera, na koji način i tako dalje. Znate da je naša gradska četvrt uvjerljivo najviše pogođena posljedica potresa. Još uvijek je građevinski materijal totalno neorganizirano čak na podu, nije ga se odnijelo. Građani me na dnevnoj bazi zovu i to čak u desecima, pitaju me što učiniti sa dimnjacima, skrovima, ja ih upućujem na gradsko stambeno komunalno gospodarstvo, oni se obrate svojim upraviteljima zgrada, ali ne postoji jedinstveno rješenje. Predsjednik gradskog SDP-a spreman je sjesti za stol za gradonačelnikom i ponuditi suradnju. U ovom trenutku tražimo da se što prije odveze građevinski otpad u narednih nekoliko dana, da se nađe rješenje da se što prije priključe naši sugrađani koji su u ovom trenutku nisu priključeni na plinaru, da pokušamo te probleme otkloniti jer oni su životni, oni su svakodnevni i pozivam gradonačelnika da zajedno sjedimo da vidimo što možemo napraviti jer vidimo da u ovom trenutku grad nažalost ne funkcionira. U ovim teškim trenucima za grad Zagreb, vjerojatno je najtežima u njegovoj novijoj povijesti, kvalitetna suradnja među političkim oponentima je potrebna i to kako bi se čim prije krenulo u sanaciju i obnovu grada, kako bi što prije mogao početi normalno funkcionirati. Pojava globalne virusne pandemije u mnogim je ljudima izazvala tjeskobu, strah pa i čak i paniku. Kako su već preživjeli domovinski rat koji je ostavio brojne posljedice na psihičko zdravlje svih ljudi, a posebice branitelja, ovoj skupini društva posvećuje se i posebna pažnja posljednjih tjedana. Ja bi se usudio reći da je ovo novi stresor za hrvatske branitelje koji se liječe od posttraumatskog stresnog poremećaja, koji su na neki način uspjeli ne u potpunosti sanirati svoja osjetila, svoje duše, svoja srca. Međutim, ovo je, kažem, novo vrijeme, novi izazov gdje još nećemo imati rezultate nakon ovoga završene ove pandemije, nakon ove nesreće, mi ćemo zapravo tek onda početi izbrajati. Tehnologija, bez obzira što doista je napredovala i možemo se i čuti tako dalje, ali tehnologija ne daje ono što daje kontakt čovjeka sa čovjekom, oči u oči, što se kaže. Jel? Zato i jesmo poslali ovaj poziv svima oboljelima od posttraumatskog sindroma, hrvatskim braniteljima, članom njihovih obitelji, ali i drugima, da nam se jave, jer ovdje, dakle u našoj udruzi, postoje službe, to je psiholog, to je psihijatar, to je socijalni radnik koji itekako imaju iskustva i u mogućnosti su pružiti ono što je trenutno potrebno. Udruga je i u ovo vrijeme otvorena prema onima koji su u potrebi, bilo telefonskim putem, elektronskom poštom, odlaskom barem do vrata osobe koje razgovori psihološka pomoć potrebna, pa čak i dolaskom do udruge. Mi telefone imamo cjelodnevno otvoren, dakle ujutro od 9 sati uveče. Do 19 sati odlazimo na mjesta boravišta do ljudi. Ako je u izolaciji, ako je osoba u izolaciji, ako je hrvatski branitelj u izolaciji, onda dolazimo do vrata, nudimo mu ono što on traži i vraćamo se ovdje u udrugu. Ako je čista potreba psihološkog savjetovanja, onda to radimo ili online, ili ako je teži bolesnik, onda odvozimo psihologa na teren. Udruga nije zatvorila vrata, udruga je otvorena cijelo vrijeme. Prema tome pozivamo da se jave i u samom telefonskom kontaktu će se onda dogovoriti je li potrebno sastanak, odnosno savjetovanje sa psihologom, psihijatrom ili socijalnim radnikom, ili je dovoljno kroz informativno, dakle kroz informacije koje će se podijeliti, je dovoljan samo razgovor.
Da braniteljima posebno teško pada razdoblje samoizolacije, usamljenost, ali i stresori poput nedavnih potresa i cjelokupna novonastala situacija, dokazuje broj poziva prema udruzi. Dnevno imaju oko 150 telefonskih razgovora. Na prijašnje pozive, recimo dnevno, samo čiste pozive se utrostručilo, recimo. A u odnosu na fizički, očekujemo, i to se pojačalo, uduplalo se, ali očekujem da će to biti kudikamo više. Jer rekao sam malo prije da je jako teško dok čovjek proživi neko stanje, tek kad ga proživi onda on može o njemu govoriti. Savez udruga hrvatskih branitelja obuhvaća i branitelje u susjednoj Bosni i Hercegovini, te zajedno broji oko 6500 članova. Svi branitelji koji trebaju psihološku pomoć, stručnjacima se mogu javiti na broj mobitela 099-3879-306 ili na broj telefona 01-3861-760. Prodavači i kupci na placu jednoglasno se mogu složiti. Ovakva tržnica nije rješenje. Predugi redovi za malu ponudu razočarali su Zagrepčane u njihovom prvom pohođenju tržnice Dolac nakon dugo vremena. Građane smo upitali kakav im je prvi dojam na novo funkcioniranje najpoznatije zagrebačke tržnice. Ljudi nisu dovoljno dopelali, tak da nema ničega praktički. Nema više mladog luka, sve je jako skupo. Grinceg je 15 kuna, salata isto skupa. Ja posjećujete inače tržnicu Dolac? Da, jer tu stanujem. Uh-huh. Liči li ovo na vašu staru tržnicu? Ne, nažalost ne, ali proći će. Vjerojatno će biti kao što je bilo, ja se toplo nadam. Mnogi su primijetili da ponuda nije kao i inače. Ono što vam treba, ako hoćete salatu, rotkvice, mladog luka nema. Ljudi koji su stajali u redu požalili su nam se i na premalu fizičku distancu. Mnogi smatraju da ovo nije dobro rješenje jer, osim što ne zadovoljava građane, također ne pruža svim prodavačima jednaku šansu kako je to bilo i prije. Moj dojam je da će biti danas novo zaraženih jer su ljudi jednostavno preblizu jedni drugima, što možete vidjeti, i da nije niko to ne regulira i nije riješeno opet ništa s tim. Ljudi se žale da je preskupo i da je premalo OPG-ova ovdje. Da, definitivno, i mislim da su samo određeni OPG-ovi dobili mjesto iz određenih razloga, a da se moglo riješiti na puno bolji način. Evo, samo znači, na dvije strane su stavljene kućice, ostalo je prazno i ljudi su svi jedni na grupe i nagruvani i opet nismo ništa dobili. Mislim da bi tržnica kao u ovakvom obliku mogla uopće i opstati? Pa mislim da bi trebalo definitivno reorganizirati, napraviti nešto bolje, da više OPG-ova može uz jače mjere socijalnog distanciranja. Uh-huh. Znači, ovo zapravo ne rješava problem? Ovo ne rješava problem. Ovo smo sada napravili samo da ćemo ljudi su opet u socijalnom kontaktu jedni kraj drugih. Da, i ne pomaže pretjerano OPG-ova? Definitivno ne, pomaže određenoj nekolicini. A kako je biti prodavač na ovakvoj tržnici, upitali smo jednu od rijetkih prodavačica koja već godinama uzgaja voće, povrće i začine, a Dolac joj je bio glavno prodajno mjesto. Malo mi je neobično, ajmo to tako reći, ali je zanimljivo, samo što smo mi danas došli dosta nepripremljeni, ajmo reći to tako, ne znaš koliko čega pripremiti i kaj bude se tražilo jer je prvi dan. Vjerojatno za sutra, da ste došli sutra, sigurno bi bilo bolje se pripremila i znala bi bolje kaj treba nabrati, čega više ljudi traže. I kakva je potražnja, mislite li da možete zaraditi koji prije? Da li ću zaraditi ko prije, to ćemo vidjeti na kraju dana. Ne, nećemo ni blizu, ali i ovo je bolje nego ništa, da ipak ste tolika roba kao za proljeće i sad je sve došlo, vrt je pun. I sad na kraju ti dođe ovako da se zatvore placevi, to je prestrašno. Da je prestrašno, mogu se svi složiti. Ovakve slike najstarije tržnice Dolca, koja čini dio zagrebačkog povijesnog i kulturnog identiteta, malo koga mogu ostaviti ravnodušnim, a kupce i prodavače, kako se čini, mogu ostaviti jedino veoma nezadovoljnim.